Dobar vam dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u emisiju Mir i dobro. Komisija Justicije et Pax Hrvatske biskupske konferencije pod predsjedanjem sisačkog biskupa Vlade Košića ovaj tjedan raspravljala o aktualnim pitanjima u našem društvu. Poskupljenju energenata, reformi javne uprave, Bleiburgu i deklaraciji o zaštiti početka ljudskoga života. Komisija Pravda i mir izrazila je zabrinutost zbog poskupljenja energenata, komunalnih pristojbi, a posebno vode, koja je osnovni uvjet života, a Hrvatska pripada krugu zemalja s najbogatijim vodnim zalihama. Podsjetila je na to da se u dosadašnjim izjavama zauzimala za besplatni socijalni minimum. Komisija izražava neslaganje s javnim umanjivanjem vrijednosti Bleiburga kao simbola stradanja hrvatskog naroda od strane komunističkog terora. Takvim se postupcima zbunjuje hrvatska javnost, kao što je slučaj s promjenama obilježavanja državnih blagdana. Svim tim postupcima želi se izbrisati povijesno pamćenje hrvatskog naroda, ističe se u priopćenju. U svjetlu vrijednosti pravde i socijalnog mira, komisija je raspravljala o problemima reforme javne uprave, o zaštiti javnih dobara kao i vitalnih sektora javnog dijela gospodarstva. Komisija Justicije et Pax poziva sve ljude dobre volje, osobito vjernike, da u nedjelje 20. i 27. svibnja izraze svoje opredjeljenje za život potpisivanjem deklaracije o zaštiti početka ljudskoga života i prava djeteta. Gostujući na Hrvatskom katoličkom radiju, kardinal Josip Bozanić komentirao je zakone i ideje koje promiče nova vlast, a kojima se udara na obitelj i na život. Istaknuo je da nikomu nije predana sva vlast da čini što god želi u ime naroda. Potrebno je poštovati tradiciju, osjećaje vjernika i građana i gledati na budućnost naroda. Zbog svojih izrazito liberalnih okvira, prijedlog zakona o medicinski pomognutoj oplodnji ovih je dana uvelike podijelio hrvatsku javnost. Ocijenivši kako relativizira temeljne društvene, moralne i etičke vrijednosti koje se odnose na ljudski život, brak i obitelj, ozbiljnu i argumentiranu javnu raspravu zatražilo je prezbitersko vijeće Požeške biskupije na čelu s požeškim biskupom Škvorčevićem. Zahtjev su poduprle i sve tamošnje katoličke udruge. Kako se ovim zakonom regulira iznimno osjetljivo i važno područje, a riječ je o ljudskom životu od njegova začeća pa do prirodne smrti, predlagatelj je bio dužan uvažiti stav većine, a ne samo pojedinih civilnih udruga, upozoravaju u Požeškoj biskupiji. Jer se olako jednostavno stavi mišljenje crkve u stranu kao svjetonazorsko. Tako da smo mi išli nastupiti u svome zahtjevu kao građani. Oni koji su birali sadašnje nositelje zakonodavne izvršne vlasti i od kojih smijemo i nešto očekivati i smijemo nešto tražiti. Cijenimo da su pitanja o ljudskom životu prevažna da bi se o njima raspravljalo površno i ne uvažavajući drugačije mišljenje, što je nažalost u našoj politici vrlo čest slučaj. U svojim najvažnijim sastavnicama odnos spram ljudskog začeća u ovome zakonskom prijedlogu ne proizlazi iz naravnih zakona, relevantnih dokumenata međunarodne zajednice te kršćanskih načela. Najedanput zakonodavac je ili predlagatelj zakona otišao drugim putem i kao da ne želi čuti druge argumente i to zaista utemeljene na znanstvenoj, dakle pravnoj i moralnoj razini, a koja se odnose na pitanje samog početka ljudskog života i prava tek začetog djeteta. Smatramo da treba biti vrlo oprezan kod donošenja takvog zakona i da to ljudsko biće već samim začećem ima sva svoja prava kao svako drugo ljudsko biće. Među ostalim i pravo na oba roditelja i obiteljsko zajedništvo. Zato će se na Svetkovinu duhova u Požeškoj biskupiji posebno moliti za poštovanje ljudskog života u Hrvatskoj, te pravednije zakone koji služe općem dobru. Zašto ne umjetna oplodnja? Naziv je tribina održanih u Zagrebu, Osijeku, Splitu i Rijeci, na kojima su talijanski stručnjaci za područje izvantjelesne oplodnje govorili o načinu provođenja medicinski pomognute oplodnje, zamrzavanju začetih ljudskih bića te posljedicama koje ti postupci ostavljaju na zdravlje žene i djeteta, ali i na obitelj i društvo. Medicinski pomognuta oplodnja skup je metoda kojima se u medicini pokušavaju liječiti problemi vezani uz neplodnost. No medicinskim intervencijama vrlo se rijetko dolazi do željenih rezultata. Frustracija zbog želje koja se shvaća gotovo kao prirodno pravo često postaje opsesija.
Trebalo bi poraditi na fiziologiji određene osobe i mehanizmima koji dovode do rođenja djeteta. No ove se metode prisilno primjenjuju s pomoću lijekova i kirurških zahvata. U tome nema ništa prirodnog i može samo štetiti. A za njihovu uspješnost nisu zaslužne one same, nego činjenica da potiču prirodnu predodređenost žena za rađanje. Doktor Oriente, koji se 20 godina bavio medicinski pomognutom oplodnjom, ističe da mnoge pacijentice ne dobiju željeno dijete u naručje, a fizičke i psihičke posljedice velike su. Proučavao sam mnoga istraživanja na tom području. Od 2002. više se ne bavim time. Na tome se još puno radilo, ali vidim da se postoci u rješavanju problema neplodnosti nisu povećali, iako određene ustanove spominju 30 do 35% uspješnih slučajeva. No to su lažni podaci koji ne uzimaju u obzir pobačaje koji su u sve većem porastu, malformacije fetusa i svu djecu koja su umrla baš zbog primjene tih metoda, kao ni općenito zdravstveno stanje žena koje bismo kao liječnici trebali štititi. Zbog svega toga žena izgubi samopoštovanje. To povrijeđuje njezino biološko, ali i psihološko i duhovno materinstvo, koje je mogla usmjeriti prema drugim osobama. To dovodi i do svađa unutar para, pa često i rastave. Stoga se opravdano postavlja pitanje je li medicinski pomognuta oplodnja doista vrijedna toliko rizika, sredstava i neizvjesnosti za tako mali broj uspjeha, naglašeno je na tribini. Mislim da je legitimno željeti dijete. To je ono što žele svaki muškarac i žena. Problem je u metodama. Ne bismo nikada uzeli antibiotik ili lijek koji je tako malo učinkovit. Ovdje nije riječ o liječenju, nego o razdvajanju braka od želje za prokreacijom. Svatko ima pravo na izbor, ali važno je da se prije bilo kakvih stajališta za ili protiv, rečeno je, upoznamo s postupkom medicinski pomognute oplodnje. Mi smatramo da većina građana u Republici Hrvatskoj ne podržava ove metode iz raznih razloga, moralnih, etičkih, vjerskih, zdravstvenih. Za njih, nažalost, naša država ne nudi ništa, nema alternative koja je uključena i ugrađena u hrvatski zdravstveni sustav. Građane koji žele zaštititi ljudski život od samog začeća jer smatraju da ga se ne može relativizirati niti da on može biti predmetom bilo kakve političke ili neke druge trgovine, udruga Vigilare poziva da potpišu deklaraciju o zaštiti početka ljudskog života i prava djeteta, te tako izraze svoje opredjeljenje za život. Nakon molitve anđeoskog pozdravljenja, Sveti se otac osvrnuo na jučerašnji napad na školu u Južnoj Italiji te na današnji potres koji je pogodio talijansku pokrajinu Emiliju Romanju. Izrazivši sućut, zazvao je Božje milosrđe na sve stradale i utjehu za ranjene. Pozdravljajući na desetke tisuća pristaša talijanskog pokreta za život, Papa Benedikt XVI pohvalio je njihovu novu inicijativu oko obrane dostojanstva i prava svakog ljudskog bića na život, poručivši im da ustraju kao svjedoci i graditelji kulture života. Europska unija prihvatila je zahtjev Papinskog vijeća za laike da se prikupe potpisi pučanstva kojima se traži priznanje ljudskog dostojanstva i prava na život od začeća do prirodne smrti. Prikupljanje je počelo 11. svibnja i trajeće godinu dana. Ovo je značajna prilika za probuđivanje svijesti u europskim narodima o važnosti zaštite života. Pothvat će biti popraćen raznim kulturnim i odgojnim inicijativama koje će poduzeti razne kršćanske udruge i pokreti. Njemačke katolike koje su pod geslom odvažiti se na novi polazak okupili u Mannheimu na Katolikentagu, Papa je podsjetio na njihovu dužnost da otvoreno i jasno navještaju evanđelsku poruku. Njemačkoj je potreban novi misionarski apostolski polet, a to znači promijeniti se i obnoviti. Objavljivanje privatnih pisama papi rasljutilo je Svetu stolicu koja je odlučila sudu prijaviti Gianluigija Nucija, autora knjige Sua Santità, Vaša svetosti, koja je prekjučer predstavljena u Rimu. Nuci je svojedobno objavio tajne vatikanske dokumente o sukobima unutar Vatikanske države i skandalima u Vatikanskoj banci.
Obitelj je jezgra društva. Ako je obitelj zdrava, i društvo će biti zdravo i sretno. Današnje obitelji nalaze se u krizi i treba im pomoć. Upravo ona kakvu već 10 godina različitim programima pruža i Ured za obitelj Riječke nadbiskupije. Kriza i nezaposlenost najveća su iskušenja za suvremenu obitelj. Rezultat je razaranje obitelji i pad nataliteta. Lani je rođeno 2000 manje djece nego godinu prije. Razlog je to što država unatoč krizi nastoji zadržati dobre programe. To su dakle i razina dječjih doplataka i porodiljnih naknada i određenih prava dakle majkama koje imaju djecu sa određenim poteškoćama u razvoju. Dakle, sva ta određena, ajmo reći, financijska prava, financijske pomoći će i dalje ostati jer smatramo da je to ono što je izuzetno važno. Istodobno gotovo svaki se 5. brak raspada, a mladi se teško odlučuju zasnovati obitelj. Problem krize u obitelji je velik i je sve veći i evo tu je zato briga Ureda za obitelj da to je prepoznala i da radi na preventivnim programima kojima će prevenirati te bračne krize, da budu što manje i da bude što manje razvoda. U uredu ističu da uzroci nisu isključivo financijske naravi. Jedan od razloga je što bračni partneri prebrzo odustaju od ulaganja u bračnu zajednicu. Evo spomenut ću ovdje 5 glavnih pravaca, ajmo tako reći, s kojim se naš ured posebno bavi. To je priprema za brak, to je roditeljska škola, praćenje mladih bračnih parova, obiteljska škola, bračno obiteljsko savjetovalište te duhovna obnova. Crkva i država surađuju, ali nedovoljno. Želimo veću suradnju, jasno, posebno u pitanju pomoći, možda čak i financijske, zato što svi naši programi su vikend programi gdje okupljamo cijelu obitelj i to ipak malo više traži sredstava u odnosu na druge programe. Uz nezaposlenost na obitelj utječu kriza morala i društva općenito. Mi smo tu ljudi različitih svjetonazora, tu smo različitih profesija, ali svima nam je zajednička briga za obitelj, briga za djecu, briga za temelje samoga našega naroda i našega društva, temelje uvijek u obitelji. Na susretu održanom u Riječkoj nadbiskupiji na Međunarodni dan obitelji 15. svibnja, predstavnici crkve, države i znanosti zajednički su nastojali pronaći načine stručne pomoći obiteljima u suvremenom društvu. Obitelj bi trebala biti vježbaonica vrlina u kojoj se djeci predaje drago ljubavi, a daju ga odrasle osobe koje su pronašle ravnotežu u svojem životu. No, nažalost, nije uvijek tako. Djeca u obitelji bila je tema katehetskog dana Dubrovačke biskupije na kojemu je doktorica Gordana Buljan-Flander sudionike upoznala s crnom statistikom i tužnim primjerima. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako do sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Gospodine, ove svijeće koje smo zapalili, neka budu svjetlo koje manastira svjetlošću našim problemima, strahom u našim odlukama. Zato, Gospodine, ostavljam ovu svijeću da gori kao dio nas, kao dar koji ti želimo darovati. Pomozi nam po zagovoru blažene Djevice Marije. Usliši ovu našu molitvu da zauvijek budemo tvoji. Amen. Vjeroučenici Dubrovačke osnovne škole Marina Getaldića molitvom su pružili nadu djeci koja u svojim obiteljima ne zauzimaju ono mjesto koje bi trebali. Svi oblici zlostavljanja djece problem su društva u cjelini, a katehetski ured Dubrovačke biskupije prepoznao je i ukazao na odgovornost svećenika i vjeroučitelja. Svećenici i vjeroučitelji su vrlo često prvi na liniji fronte. Oni koji trebaju uočiti da se s djetetom nešto događa i koji trebaju reagirati kako bi zaštitili dijete, a često su i osobe od dječjeg povjerenja, pa će možda biti prve osobe kojima će se dijete povjeriti. Zato je jako važno kako reagira vjeroučitelj, kako reagira svećenik i zaista sam sretna da je crkva u Dubrovniku pokazala da zapravo sa institucijama sustava i sa stručnjacima je partner u zaštiti zlostavljane djece. Vjeroučitelj je pozvan da prvi pomogne nekome koji ima problema od djece, od mladih koji rastu i sazrijevaju, jer to je Isus činio isto tako, traži uvijek one ugrožene, da prvo njima pomogne, to traži i od nas danas.
Svjedočanstva djece kroz crteže i njihove tužne sudbine nikoga nisu ostavile ravnodušnjima. Nezaobilazan je i osjećaj gorčine zbog društva koje, nažalost, još uvijek okreće glavu, ali i zbog, u većini slučajeva, nepravednog epiloga gdje zlostavljač dobije minimalnu ili čak nikakvu kaznu. Čini se kada mi prijavimo, da li će oni koji su zaduženi da to što smo mi prijavili odrade u praksi provesti, mi tu više ne možemo ništa napraviti. Ostaje stigma na nama kao nekome ko se uvlači u tuđi privatni život i stigma na djetetu koje je sada u stvari javno sramoćeno, a roditelji su zaštićeni jer od toga u stvari ništa nije dokazano. Ironično meni zvuči jer to je jedan začarani krug dokle god svi ne sudjelujemo ravnopravno jednako da se tu stvari još uvijek šteti djetetu. Ovakva su predavanja podizanje svijesti i prvi korak u pomoći zlostavljanoj djeci. Često sam doživjela da nakon ovakvih mojih predavanja me nazovu ljudi koji su slušali predavanje i pitaju za neko dijete, pitaju kako će reagirati, navedu neke simptome. A župnici, kako u Dubrovačkoj biskupiji, tako i širom Hrvatske, ne rade samo na prepoznavanju zlostavljane djece, već i na prevenciji. Radimo i s roditeljima, pomažemo roditeljima, održavamo roditeljske sastanke, govorimo o pedagoškim temama i odgojnim, obrazovnim, kako pomoći čovjeku da cijeli čovjek izraste. I koliko je god ponekad teško, u svakodnevne brige, ekonomske probleme, nezaposlenost ili nešto treće, djecu nikada ne smijemo zapostaviti. Oni trebaju i zaslužuju sretno i bezbrižno djetinjstvo, a najvažnija im je naša ljubav. Križevački biskup Nikola Kekić jučer je blagoslovio crkvu Preobraženja Gospodnjeg u Jastrebarskom. Prva je to novosagrađena crkva u hrvatskom dijelu Križevačke biskupije nakon 100 godina. Ujedno je znak zahvalnosti Bogu na svim darovima i milostima koje je grko-katolička zajednica primila u 4 stoljeća. Slijedi pregled ostalih vijesti. Sveučilište u Zagrebu dodijelilo je počasni doktorat zagrebačkom nadbiskupu kardinalu Josipu Bozaniću. Priznanje je to njegovu doprinosu humanijeg društva, promicanju teoloških, humanističkih i društvenih znanosti, dostojanstvu ljudske osobe, kulturi dijaloga i afirmaciji hrvatske vjerske i kulturne baštine u Europi i svijetu. Priznanje koje sam primio, priznanje je cijeloj crkvi, istaknuo je kardinal Bozanić, koji je istoga dana na sveučilištu održao predavanje Religija, vjerska sloboda i suvremena laičnost u oblikovanju demokratičnosti pluralnog društva. Dubrovački biskup Mate Uzinić primio je u biskupskom ordinarijatu predsjednika Republike Hrvatske Ivu Josipovića. Razgovarali su o aktualnom društveno-političkom životu, te o doprinosu, ulozi i zadaći katoličke crkve na našim prostorima. Istaknuta je potreba trajnog zauzimanja na svim razinama društvenog i crkvenog života radi nadilaženja podjela u hrvatskom društvu i izgradnji novih temelja za bolju budućnost hrvatskog naroda i hrvatskog društva u cjelini. Ostvare li se predviđanja da Papa Benedikt XVI neće doći u Srbiju 2013. godine kad se obilježava 1700. obljetnica Milanskog edikta? Katolički vjernici iz Srbije otići će u Rim, te ondje biti s papom, najavio je beogradski nadbiskup Stanislav Hočevar. Obilježavanje 1700 godina od Milanskog edikta, kojim je 313. godine car Konstantin zaustavio progon kršćana u Rimskom carstvu, veliki je jubilej za katoličke vjernike i Srbija mora razmisliti kako gleda na katoličku zajednicu koju čini 400.000 ljudi te kakav odnos ima prema toj zajednici, poručio je beogradski nadbiskup. U Beogradu se danas održava i prvi nadbiskupski susret obitelji, posvećen ljubavi, braku te obitelji i obiteljskim vrijednostima. U Zagrebu je održan godišnji susret redakcija međunarodnog katoličkog časopisa Komunio. Tema je bila vjera pred izazovima današnjice. Kršćanstvo ima što reći današnjem svijetu i može dati ključ čitanja današnje situacije. Časopis Komunio prije 40 godina pokrenuo je krug uvaženih teologa na čelu s Hansom Ursom von Baltazarom, Josefom Ratzingerom i Henrijem Delibakom. Danas izlazi na 17 jezika, na hrvatskom jeziku gotovo od samih početaka. Kako je istaknuto, u časopisu se nastoji davati teološka prosudba kulture u suvremenom svijetu koji doživljava eroziju vjerskog znanja, ali i ponuditi bogatstvo duha drugoga Vatikanskog koncila. Ne radi se o strogo teološkom časopisu, nego časopisu koji dakako promišlja i donosi teološke teme, ali pokušava progovoriti o tim temama u današnjoj kulturi.
U tom smislu je ovaj časopis poveznica između kršćanstva i današnje kulture. Simpozijem Vjera pred izazovima današnjice časopis Komunio želio je potaknuti na promišljanja u povodu predstojeće godine vjere. Primjerice, prvo izlaganje njemačkog teologa Jana Heinera Tüka govori o vjeri i spasenju. Kako danas misliti spasenje, kako misliti križ? Jer znamo da ljudi danas imaju poteškoće sa shvaćanjem križa, spasenja i tako dalje. I drugo izlaganje, primjerice, govori o pitanju jedinstva. Kako mi kao društvo cijelo možemo biti jedno? I tu naravno postoje i pogrešni putovi ujedinjenja. Članove međunarodnog uredništva primio je i kardinal Josip Bozanić, pozvavši ih da u svojim tekstovima ističu duh zajedništva i promiču teologiju koja pojašnjava antropološka pitanja. Danas crkva slavi Dan sredstava društvene komunikacije na temu šutnja i riječ put evangelizacije. Papa Benedikt XVI podsjetio je na to da je šutnja sastavni dio priopćivanja, jer je to privilegirano mjesto za susret s Bogom te braćom i sestrama. Djelatnike u medijima pozvao je na istinski dijalog utemeljen na uzajamnom poštovanju, slušanju i sudjelovanju. Dio je nove evangelizacije punih 18 godina i Radio Zadar. Dan Gospodnji i Mir i dobro, dvije su emisije koje slušateljima donose isključivo dobre vijesti. Dobro vam jutro, poštovani slušatelji, u emisiji Dan Gospodnji. Nedjelja u 8:15 na valovima Radio Zadra rezervirana je za Dan Gospodnji. Emisiju ja radim 18 godina, na neki način sam postala punoljetna u ovoj emisiji. Negdje 90-ih godina pokrenuo je nekadašnji bivši ravnatelj gospodin Marko Vasilj. Zatim je nastavio i sadašnji ravnatelj gospodin Toni Pajkin. Jeleni se prije 8 godina pridružila Ines. Dakle, cilj je pročitati, navijestiti evanđelje od dotične nedjelje i protumačiti ga, što čine naši svećenici, a u drugom dijelu mi aktualiziramo, šire obrađujemo neki recentni događaj u nadbiskupiji. To je emisija koja se ne gasi ni ljeti, dakle nema odmora za slati poruku o Božjoj riječi tijekom cijele godine. Mir i dobro. Usporedo s Danom Gospodnjim pokrenuta je na Radio Zadru i dnevna 5-minutna emisija Duhovna misao Mir i dobro, u kojoj gostuju svećenici i vjernici laici. Cilj nam je da nam jutro počne duhovnom mišlju, odnosno s nečim lijepim, toplim, što će možda potaknuti naše slušatelje, sve vjernike, ali i oni koji možda to nisu ili misle da nisu. Pa mislim da to zapravo puno znači, jer ako počnete dan na takav način, vjerojatno ćete ga i završiti. Prigodu da eterom mogu navještati riječ Božju u mnoštvu loših vijesti i donijeti dobru, te na taj način biti dijelom nove evangelizacije, Jelena i Ines doživljavaju kao dar s neba. Kada vidiš čovjeka pokraj sebe, iskustvo Boga u njegovom životu, evo mi posredujemo takve priče. Ja ovo radim iz ljubavi, ali na neki način ovo je i mene drži u jednoj duhovnoj kondiciji. Ako je samo jedna poruka u moru onih koje su putem radio valova odaslale dotaknula nečije srce, njihova emisija, tvrde urednice, ispunjena. Sljedeći vikend u svetištu Gospe od čudesa u Oštarijama kod Ogulina održat će se duhovne vježbe za branitelje i njihove obitelji. A duhovnu snagu prošlog je tjedna u Lurdu na 54. hodočašću tražilo 13.000 vojnika iz 34 zemlje. Majci Božjoj iz Masabjelske šume 20. put hodočastila je Hrvatska vojska i policija. Prije 20 godina prvi hrvatski vojnici i policajci na poziv francuskih vojnih kapelana stigli su s biskupom Jezerincem na međunarodno vojno hodočašće u Lurd. Molitva za mir u domovini i istina o Domovinskom ratu bili su primarna zadaća malobrojnog hrvatskog hodočašća. Bilo je veličanstveno, upravo dirljivo gledati kako naš vojnik dolazeći ovdje iz te ratne sredine moli, i tu je upravo ovom rijekom Gavom odjekivala pjesma Dom nam čuvaj Božja mati i sinama naši cvijet, kojom molbom nek se vrati Božji mir na cijeli svijet. Na prvo hodočašće došlo je svega 30 vojnika iz Hrvatske, a na ovogodišnje oko 1000. Križni put i paljenje svijeće za sve pale i nestale branitelje bio je posebno dirljiv trenutak.
Svako od nas koji je došao ovdje, došao je naći dio svjetlosti u sebi, posvetiti svoje misli svojim najbližima. O tim najbližima uvijek prvenstveno mi mislimo o svojim suborcima, svojim prijateljima, svojim kolegama koji su zajedno s nama bili na početku Domovinskog rata. Zajedništvo ne samo između raznih vojski svijeta okupljenih u zajedničkoj molitvi pred Marijom, već i unutar Hrvatskog korpusa. Ovih dana smo se vratili u 90. godine. Ovdje smo osjetili jedinstvo opet Hrvatske vojske, hrvatskog naroda, jedinstvo opet kao da smo svi zajedno, svi skupa, kako bi zapravo trebalo biti i u domovini i svugdje. U Lurdu su bili i očevi, majke i djeca poginulih branitelja. Njihove molitve i pitanja pred špiljom ukazanja nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. Kroz sve ovo vrijeme od pogibije do danas mučila me jedna dilema i uvijek sam tražila odgovor na pitanje zašto se to baš meni moralo dogoditi. I u svemu ovome nekako sam majci Mariji uputila molitve takove da mi da ona odgovor, jer je ona isto majka i koja je sve to prošla, patnju, bol i sve sa svojim sinom i našla se jedno smirenje. I ove su godine 2 događaja obilježila Međunarodno vojno hodočašće. Procesija s presvetim oltarskim sakramentom koju je organizirala Hrvatska i Noć svijeća kada su se sve vojske ujedinile u zajedničkoj molitvi za mir. Obitelj, budućnost svijeta. Tema emisije Riječ i život urednika Nene Kužine u srijedu u 14:10 na našem prvom programu. Gostuju župljani zagrebačkih župa Majke Božje Remecke i svete obitelji Mirjana Svržnjak i Mirko Bilandžić. Do sljedećeg susreta, poštovani gledatelji, želimo vam mir i dobro.